Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta. Danas govorimo o službi traženja, jednoj od osnovnih i najstarijih djelatnosti Hrvatskog crvenog križa. Današnja gošća je Helena, koja će nas više upoznati sa službom traženja. Helena, dobrodošla. Hvala vam na pozivu. Evo, drago mi je da vam mogu predstaviti službu traženja i pokazati njezinu važnost. Za početak, možete li nam objasniti što je služba traženja i koja je njezina glavna uloga? Naravno, služba traženja je jedna od djelatnosti Hrvatskog crvenog križa koja je usmjerena na obnavljanje obiteljskih veza, odnosno restoring family links, kada dođe do razdvajanja ili nestanka člana obitelji uslijed oružanih sukoba, prirodnih katastrofa, migracija ili bilo kojih drugih situacija koje zahtijevaju humanitarno djelovanje. Zapravo, jedno od temeljnih prava svakog od nas je saznati sudbinu članova obitelji ukoliko se razdvoje i nestanu, što proizlazi iz Ženevske konvencije. I upravo služba traženja igra glavnu ulogu u pomaganju i podršci pri pronalasku sudbine članova obitelji koji su nestali. U kontekstu službe traženja, koja je uloga Međunarodnog pokreta Crvenog križa i Crvenog polumjeseca? Dakle, glavna obveza Međunarodnog pokreta Crvenog križa i Crvenog polumjeseca je očuvanje jedinstva obitelji i spajanje razdvojenih članova obitelji. Helena, reci nam, koji su ciljevi provođenja aktivnosti službe traženja? Dakle, postoje 3 glavna cilja unutar same službe traženja. Prvi cilj je, jedan isto od glavnih ciljeva, je sprječavanje razdvajanja i nestanka osoba. To se radi najčešće nekakvim preventivnim porukama, evidencijom osoba koje su evakuirane i sl. Drugi glavni cilj je obnavljanje i održavanje kontakata između razdvojenih članova obitelji, dakle bilo putem poruka Crvenog križa, telefonskih poziva i tome slično. I zadnja je zapravo glavni cilj kada dođe do razdvajanja članova obitelji, kada dođe do nestanka osoba, jest utvrđivanje sudbine nestalih osoba, kada se onda zapravo pokreće zahtjev za traženje. A tko čini svjetsku mrežu obnavljanja obiteljskih veza? Svjetsku mrežu obnavljanja obiteljskih veza čine Središnja agencija za traženje Međunarodnog odbora Crvenog križa koje se nalazi u Ženevi, delegacije Međunarodnog odbora Crvenog križa koji su rasprostranjeni na 90 država diljem svijeta i naravno služba traženja unutar nacionalnih društava Crvenog križa koji su također po svim područjima na području djelovanja Crvenog križa i Crvenog polumjeseca. Helena, možeš li nam reći što ova mreža omogućuje članovima obitelji? Dakle, ova mreža omogućuje da članovi obitelji koji su razdvojeni u bilo kojem trenutku i bez obzira gdje se nalaze mogu pokrenuti traženje i spojiti se sa svojim članovima obitelji kroz usluge službe traženja. A koja je uloga Hrvatskog crvenog križa u ovom procesu? Dakle, Hrvatski crveni križ čini dio svjetske mreže međunarodnog pokreta u toj mreži obnavljanja obiteljskih veza, odnosno restoring family links. A osim toga, znači naše djelatnosti službe traženja obavljaju i društva Hrvatskog crvenog križa i evo danas se nekako najvećim dijelom djelatnost i dalje odnosi na traganje za nestalim osobama tijekom Domovinskog rata. Možeš li nam reći koje kategorije korisnika koriste usluge obnavljanja obiteljskih veza? Dakle, služba traženja pruži usluge različitim kategorijama ljudi. To mogu biti tražitelji međunarodne zaštite, žrtve trgovanja ljudima, osobe koje već imaju privremenu ili međunarodnu zaštitu, odnosno bilo koja osoba koja zapravo treba našu pomoć na taj način, kojima je potrebna usluga službe traženja. Postoji li određeni dan u godini kada se posebno skreće pozornost na ovu problematiku? Da, postoji. To je 30. kolovoza kojeg mi obilježavamo kao Međunarodni dan nestalih osoba i dan sjećanja na nestale osobe iz Domovinskog rata.
i to je prilika da se podsjetimo na važnost za traganjem osoba nestalih u Domovinskom ratu i pružimo podršku članovima obitelji koji dalje tragaju za njima. Draga Helena, hvala ti na svim korisnim informacijama koje si nam pružila vezano uz aktivnosti službe traženja. A vi, dragi gledatelji, hvala na slušanju i vidimo se u idućoj epizodi.